Kad sam došla u Bosnu, upoznala sam jedan veliki i dobrodušan narod. I sva bijeda tog naroda pobudi u meni saosjećanje, te odlučih da cijeli život posvetim njima, pomognem da im zacijele rane i da im ublažim jad. 1908. godine zabilježila je Adelin Paulina Irbi, u narodu poznatija kao Miss Irbi. Stanovnici Sarajeva pamte kao osnivačicu jedne od prvih škola za djevojčice u Bosni, sa lokacijom upravo u BiH prijestolnici. Plemenita i majka bosanske sirotinje, bila je istinska heroina koja je uveliko zadužila ne samo Sarajevo, Bosnu i Hercegovinu, nego i cijeli Balkan. Marta 2009. godine upoznao sam nekog. Želim da je i vi upoznate. Ovo je moja priča o susretu sa Miss Irbi. Ovako počinje knjiga pod naslovom Susret sa Miss Irbi, autora Joshua Irbija, Amerikanca koji u svojoj biografiji bilježi i mjesto prebivališta Sarajevo, posvećena upravo osobi s kojom dijeli prezime. Ali ne samo to. Prvi put kada sam došao u Sarajevo je bio 1999. Tokom zimu bilo je hladno, živio sam u tom periodu u Hrvatskoj. Za neki drugi razlog sam došao svake godine poslije toga da posjetim. I skoro svaki put sam prošetao Miss Irbinu ulica i nisam znao ništa o Miss Irbi. Bilo je 6 mjeseci prije nego što smo se selili. Dobio sam email od prijatelja koji živi u tom periodu ovdje. I on je našao rečenicu, čitajući knjige Noa Malcolma, Bosna kratka istorija, koji kaže u 1870. Miss Irbi otvorila školu za djevojčice u Sarajevu. Meni je bio iznenađenje jer Irbi nije kao Jones ili Smith, neki ime što je poznato, i nisam znao da drugi Irbi je došla u Sarajevo, je živjela u Sarajevo i još ljudi govori o njoj 100 godina poslije. Tako to mi je bio početak istraživanja i odmah sam išao na Google da tražim sve informacije što sam mogao naći o njoj. Poslije toga sam našao knjigu iz 60. godine u Engleskoj što sam naručio. Jedva sam čekao da stigne, pa sam čitao to, pa to je počeo moje istraživanje. I posebno kroz selidbe vidio sam kako istraživanje me pomogao sa teškobe što smo imali tokom selidbe. Tako, poslije toga sam mislio, možda priča Miss Irbi nije dobro samo za mene, ali za drugi. I to je drugi dio motivacije, da u životu Miss Irbi vidim neke vrijednosti koje stvarno mi trebamo danas. Ako me pitate kako bi definisao Miss Irbi, ja ne bih išao dalje od onoga što je rečeno. Majka sirotinje, plemenito biće koje je kao nikada niko učinilo ono za bosansku djecu kroz čitavu istoriju od kako Bosna i Crna Gora postoji. Osim što se obično kaže da je ona majka sirotinje, ona je zaista bila majka učenika, majka prosvjeta. Ona je bila, ja to vrlo često volim kazati, prosvjeta prije prosvjete. Dakle, ono Srpsko kulturno društvo prosvjeta koje je osnovano 1902. godine, ona je u stvari nastalo iz Miss Irbinog djelovanja, jer ona je sama za sebe bila institucija. Ona nije tražila šta može uzimati ili šta može dobijati od drugih, ali šta ona može dati drugima. Čak i ako ona je imala ugodan život u Engleskoj, ona to se odrekla da bi mogla ovdje pomoći drugima da ima ono što nemaju, obrazovanje, šanse za bolji život. Meni je Miss Irbi žena vjere. Ona ima takva vjera da je trebala da nešto uradi zbog toga. Žena koja je živjela za drugih i da pomogne drugima. I žene koja je žena akcije. Ona je vidjela problem, ona je rekla šta mogu ja uraditi da rešim taj problem. Ne čekajući za drugi da nešto reši, ali šta mogu ja, čak i ako nije velik.
bilo je jedna mala škola u zemlji, ali od te male stvari, velike stvari može postojiti. I to je, mislim bi to predstava meni. Adelina Paulina Irby rođena je 1831. godine u Engleskoj, u plemičkoj porodici oca admirala britanske mornarice i majke iz ugledne bankarske porodice. U ranoj mladosti zanimali su je strani jezici, da bi se kasnije zainteresovala za pitanje obrazovanja žena, koje će joj postati glavna životna preokupacija. Pohađala je elitnu školu u Londonu, a nakon studija odlučila se na putovanje istočnom Evropom uz prijateljicu Georginu McKenzie. Praksa u to vrijeme je bila da su i žene nakon školovanja putovale u druge evropske zemlje kako bi na taj način širile svoje vidike. Međutim, nisu krenule na jug kako je to bilo uobičajeno za engleske putnike tog vremena, nego na sjever s namjerom da posjete Germansko i Slavensko carstvo i objave knjigu o svom putovanju. Odlučne u tom naumu, hrabro su krenule u avanturu koja će u slučaju Miss Irby potrajati cijeli njen život. Stvarno, kad stavljaš Miss Irby u kontekstu, ono što je uradila je čak i više nevjerovatno. Jer teško da razumijemo koliko malo ljudi u Engleskoj razumijeli o trski u Evropi. U tom periodu. Nije bio toliko knjige o tome, nisu mogli tražiti na internetu, nađe slike. Bilo je kao samo boje na mapi. Pa kad su došli, to je kao da sebe bacaš u tamnu i ne znaš šta će se desiti. Ja mislim da nije planirala doći ovdje kao naprimjer, kad počneš da hodeš na stazi, nikad ne znaš gdje će vodit i gdje ćeš završiti. Ona i Georgina su putovali do Grčku za ljeto da malo odmori, mislim. I oni su se susreli sa vođa i političar u Pragu koji je pitao, kad se vraćate, možete li se vratiti kroz Trsku u Evropi, jer on je čuo da južne Slavene neke su htjeli više obrazovanje i on je htio razumjeti boje o tome. I to je zanimljiv jer on blizu živi, ali ne zna. I pošalje dvije žene da to shvataju. Ali oni su puno više od toga uradili. Nije samo se vratili kroz toga, ali 3 godine su putovali kroz regije. I do kraja te 3 godine oni su razumili jezik, oni su proveli vremena sa guvernerima, sa konsulima, sa prinčevima, ali isto tako sa farmerima, sa svećenima, sa učiteljicima. Tako da stvarno su razumjeli situaciju ovdje. I kroz knjige što su napisali, oni širili te informacije drugima izvan regije. I stvarno to je bio neki pomoć njima u Engleskoj i u drugim krajevima Evrope. William Gladstone, koji je bio primjer u Engleskoj, je častao njih za sve što su oni uradili, osvjetljenje situacije ovdje i objašnjenje kako je stvarno tu. Nakon povratka sa ovih putovanja objavila je svoju prvu knjigu pod naslovom Preko Karpata. Zatim 1861. godine dolazi na Balkan, gdje upoznaje sve zemlje koje pripadaju tom prostoru, te svoja zapažanja bilježi u knjizi pod naslovom Putovanja kroz slavenske provincije evropskog dijela Turske. U Sarajevo je došla 1866. godine. Možda bismo mogli malo da se vratimo u istoriju prije nego što je ona uopšte i čula za Bosnu i Hercegovinu i što je uopšte došla u Bosnu i Hercegovinu. Ona je putovala srednjom Evropom i negdje tamo na putovanju prema Budimpešti čula je u vagonu ljude koji govore na najgori mogući način o Bosni i Hercegovini kao nekoj zoni divljaštva i ko zna čega ne. E sad vidite, neko bi se na njenom mjestu možda mogao složiti s time i kazao pa da, to je ono što ja otprilike znam, a u njoj se budi nešto sasvim drugo. Ona kaže, ja tamo hoću da idem.
kao što je nekad Thomas Paine govorio, tamo gdje nema slobode, tamo mi je mjesto. Ona je predosjećala u stvari nešto je jako vuklo, da bi ona trebala otići u jednu zemlju nesreće i sirote i sirotinje, da bi na taj način u stvari svoj život usmislila. I ona je došla u Sarajevo i od tada više nije faktički izlazila iz Sarajeva. E to je ono što je za nju interesantno. Dakle, ona ide tamo da pomaže drugima jer u stvari može. Ali je bila plemenita više u tome što je nešto bila plemkinja nego što je zaista bila plemenitoga srca. I dakle, njen boravak u Bosni i Hercegovini nimalo slučajan jer je ona jednostavno tako rođena da pomaže drugima. A ovdje je našla svoju sreću, namjerno kažem svoju sreću jer je jako teško živjela i mučno živjela. Ona je znala po cijeli dan recimo da radi, da pomaže drugima, da dijeli pomoć, jer neprestano je dijelila pomoć, a sve je to radila, kako savremenici kažu, sa osmijehom na licu. I tu je u stvari njena veličina. Nakon mnogih problema i dosta borbe sa tadašnjom patrijarhalnom sredinom u Sarajevu, 1866. dobiva dozvolu za otvaranje škole za djevojčice. Zgrada zavoda podignuta je 1869. godine uz veliku pomoć pruskog konzula, koji je u Carigradu dobio ferman za gradnju, dok je projekt zgrade besplatno uradio njegov brat. Inače, to je bila tek druga ženska škola u Bosni, nakon one koju je osnovala Staka Skenderova. Njena je škola bila poznata pod nazivom Miss Irbijev zavod ili Ženski institut plemenite Miss Irbijeve u Sarajevu. 1868. godine oni su počeli s građenjem škole i bilo je preko puta ovdje, gdje sad stoji tužilaštvo. Ovo je bio kraj grada u tom periodu i oni su napravili trospratne škole. Bile velike zgrade u tom periodu ovdje. U tom periodu rijeka je malo krivudila gdje je sad Bajbuk i ona je kupila zemlju od Bajbuka do ulica koja je sad Miss Irbina. I tako, iza škole je bilo bašta. I našao sam neki objašnjenje škole koje neka žena iz Engleske napisala kraj 19. stoljeća. I objasnila kako su djevojčice sjedli u bašti i čitali knjige na nedelju i slikala neki sliku škole, mjesto ljubav, mjesto obrazovanje. I u centru svega je bilo Miss Irbi. Djeco u krilu, pjevajući pjesme. I tako, kroz istraživanje neka bi došao ovdje da sjedim u kafiću, samo gledam bašu, da zamislim kako je bilo. I ta slika je neka divna slika života, divna slika prosvjetljenje i divna slika budućnosti zemlje. Tu je ona u stvari direktni nastavljač onoga što je radila već Staka Skenderova, koja je manje od 10 godina prije nije otvorila također jednu školu i treba jednostavno pomenuti, treba da se zna to, da osoba koja je osnovala prvu multikonfesionalnu, multietničku školu, možemo tako reći, u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini, bila je Staka Skenderova. Jer tu školu su išla i čak dvije čerke od bosanskog paše u to doba i bila je otvorena za sve. Da li je neko išao i nije išao, to je sada druga stvar. Pojavljuje se ponovo Miss Irbi koja dolazi upravo u vrijeme kada Staka Skenderova ima probleme sa svojom školom i ona nastavlja na nju. Koliko je njeno djelovanje bilo revolucionarno za to vrijeme, govori činjenica da se savremeni svijet i danas bori za ženska prava i jednakost, a ona je u tom trenutku prepoznavala da je žena temelj jednog društva i da u sredinama u kojima su žene nepismene i potlačene ne može biti napretka. Zato se odlučila da opismenjavanjem i obrazovanjem pomaže upravo žene. Za Miss Irbi žene su u centru zajednice. I ako žene raste, zajednica raste isto tako. I to je bio njen cilj od početka, da pomogne djevojčice, da bude djevojke koje može čitati, da bude i žene koje može pomoći njihove zajednice. Ona je vidjela prosvjetu kao način rast naroda, način rast kulture i posebno za djevojčice koje će biti djevojke, koje će biti žene, koji može širiti obrazovanje svoje porodice. Samo na primjer, sposobnost čitanja. Ako ne možeš čitati, ne možeš učiti za sebe. Sa tom
malom promjenom sposobnost čitanje otvori veliki drugačiji život. Svojim putopisima razbila je mnoštvo predrasuda o divljim Slovenima na Balkanu, narodu o kojem većina Engleza nije baš mnogo znala. Njeni autentični zapisi čak i danas vjerodostojno opisuju situaciju na Balkanu, što ukazuje na to da je ona morala dobro upoznati ovdašnji mentalitet, čak i niže slojeve društva, kako bi pisala tako uvjerljivo. Poznati engleski političar i diplomata William Gladstone citirao je u svojim političkim govorima u parlamentu odlomke iz njene knjige, predstavljajući ih kao relevantne činjenice, tako da je tadašnji politički vrh Engleske vrlo ozbiljno uzimao njene zapise. Sreća naša ovdje u Bosni i Hercegovini, a ne samo u Bosni i na Balkanu, je dvostruka zbog Miss Srbije. Prvo što je ona odlučila da nam pomaže i pomogla je kao nikada niko, na kraju krajeva, kada se sabiru sve te godine i decenije njenog djelovanja, a istovremeno u drugom smislu je pomogla time što je preko svojih veza, jer ona je ipak bila engleskinja i ugledna osoba i imala je čak neke rodbinske odnose sa liberalnom strankom, odnosno Gladstoneom, velikim Williamom Gladstoneom, koji je jedan od najpoznatijih političara 19. vijeka u cijeloj Engleskoj. On je, dakle, čitajući njene knjige, kazao da u životu nije pročitao bolju i istinitiju tu priču o Evropskoj Turskoj, kako se to nekada zvalo, odnosno o Bosni i Hercegovini konkretno, njenoj Bosni, njenoj najdražoj Bosni na kraju krajeva, koju je zaista zavoljala srcem. Školu su mogle pohađati sve djevojčice, no u početku pohađale su je samo djevojčice koje su dolazile iz imućnijih kršćanskih porodica. Međutim, s vremenom se fokus školovanja prebacio na one djevojčice sa siromašnijim statusom. Školovanje je trajalo 8 godina. Prva su 4 razreda bila redovna osnovna škola, 5. razred djevojačka škola, a posljednja 3 razreda bila učiteljska škola. Zanimljivo je da su djevojčice koje su pohađale zavod imale priliku nastaviti kasnije svoje školovanje širom Europe. Bilo je neki sposobnosti što su učili kao šivanje, sve to, ali bilo je i jezike su učili, oni su učili malo matematike, naravno čitanje sve toga, bilo je čas Biblije, nešto, neki pjesme kao to, ali u tom periodu to je bilo prije Austro-Ugarske vrijeme, kad su preparandije došli, kad su bilo više nivo učenje, ali za taj period bili je stvarno na nešto nivo što ne postoji ovdje. U njenom zavodu se znao red. Znalo se naravno kada se ustaje, znalo se šta je čistoća, znalo se šta je kultura, znalo se šta je obrazovanje i svi su bili vrlo disciplinovani i oni su tu stekli neku školu koju nikada nisu mogli zaboraviti. I to je njena vrijednost na kraju krajeva, što je ulagala u dvije stvari mnogo važne. Ulagala je u siromašne i ulagala je u pamet. Upravo vrijednost zavoda Miss Srbije je to što su generacije djevojaka svoje stečeno znanje dalje prenosile, kreirajući tako svojevrstan pokret. Nazovimo ih klubom lobistkinja koje su nastavljale dalje da šire obrazovanje. Od početka škole cilj Miss Srbije je bila da obuči učiteljice, ne samo da djevojke zna da čita, ali zna kako naučiti drugima da čitaju. Jer ona je htjela da djevojke dolazi iz sela, uči da kako čitati, kako biti učiteljci, pa da se vraćaju tamo gdje može širiti ove obrazovanje. Našao sam ovaj list 3 najvažnije žene u Bosni i Hercegovini u tom periodu. Jedna je bila Staka Skenderova, koja je bila prijateljica Miss Srbije. Druga Stoje Kašiković, koja je na neki period bila vođa Bosansko Vilo, prvi žena koja je vodila nešto kao to. Ona je naučila da čita u školi Miss Srbije. I možemo vidjeti kako je ona to širila poslije. Tako mislim da ona je imala utjecaj ne samo da je bila ohrabrenje drugima koji su radili isti rad kao Staka Skenderova ili čak i u katoličkoj školi, ali isto tako je dala svoju energiju taj pokret koji je počelo u tom periodu. Mackenzie i Miss Srbije najčešće nisu putovale željeznicom nego zaprežnim kolima.
Pažljivo su prikupljale građu, zapisivale doživljena iskustva, bilježeći mnogo predanja i legendi. Namjera im je bila da naprave korisnu knjigu, a ne dosadni priručnik, kakvih je u to vrijeme bilo mnogo. Kad čitam njihove knjige putovanje, stvarno mi je nevjerojatno što su uspjeli da završi. Lakše danas da napišeš neki travel book ili nešto kao to. A to je bilo stvarno putovanje. Oni su iskustvili i kao neki večer sa guverner ili nešto kao to, ali isto tako oni su vidjeli dno društva, kao na primjer kad su bili u Peću ili Ipek, oni su susreli se sa ženom koja je otvorila škola za djevojke tada, u tom periodu koji je bilo baš teško. I oni su vidjeli kako bace kamen na djevojčice dok hodaju do škole. I ta iskustvo, mislim, stvarno promijenio njihove ideje i motivacije da pomogne ovdje. Uprkos napornom usponu, žena je držala korak s njima i činilo se da čak uživa u avanturi. Bila je od onih putnika kojima su dosadna, bezbjedna i izvjesna putovanja. Prepreke, kada ih jednom prevaziđeš, daju posebnu vrijednost na kraju puta. To ne znači da joj je na usnama stalno lebdio smiješak, jer njihova misija je bila tužna, a ipak se činilo da se svakim korakom uzdiže iz snijega, sa energijom djevojke daleko mlađe od nje. Ova heroina svog vremena, o kojoj su čak i u to vrijeme pisali neki svjetski mediji, bila je inspiracija mnogim umjetnicima i književnicima. Čak i Aleksa Šantić napisao pjesmu o njoj. Ivo Andrić je rekla kako utjecaj ona je imala. I još ima utjecaj ovdje u ovom gradu. Imamo Misirbino ulica gdje možemo se sjetiti da je bilo ovdje. Ali isto tako mislim da ima utjecaj na mladima danas. Jer vrijednosti koje je ona imala u životu, mi trebamo danas. Bila je to srednjovječna žena, srednje građe, snažnih vilica, četvrtastog lica, čvrsto zategnute kose, pričvršćene trakama. Njena skromna, a ipak raspoznatljiva evropska odjeća, uglavnom skrivena ispod zimskog ogrtača i njeno lice napeto od odlučnosti, nije bilo posebno privlačno, ali je pokazivalo sjaj obrazovanja i inteligencije. Držala se kao neko visoka roda i odgoja, a ipak kao da je pripadala ovoj planini u tom trenutku duboke zime, ulazeći u džinovske ralje. Nestala je u tami. Bilježi u svojoj knjizi Josh Irby. Savremenici je opisuju kao izrazito skromnu osobu, kako u hrani, tako i u oblačenju. Veličina jednog čovjeka, veličina jedne osobe se mjeri isključivo željom te osobe da bude mali i jednostavan. Od stotina i stotina veličina i vrijednosti koje je imala Miss Irby, možda je ta bila zaista zanimljiva, ta njena apsolutna skromnost, jer nije željela nikada ni po čemu da se razlikuje od drugih. Uvijek se smatrala u stvari osobom koja je kao i druge, koja možda ima više moći nego neki drugi da pomaže. Njeno oblačenje skromno, njena želja da u stvari se o njoj ne priča mnogo, njena želja da se na sahrani uopšte ne govori ništa o njoj, bez ikakvih govorancija, njena čak želja da ljudi ne znaju da je bolesna u stvari, bili su najbolji dokazi koliko je ona u stvari živjela sa narodom i koliko je željela da taj narod bude svjestan da je ona samo dio njih, a ne negdje iznad njih. Da je ona željela da budu svi isti kao ona, da nije nikako željela da neko u njoj vidi bilo koga, boginju ili bilo šta. Naravno, to je bilo nemoguće, jer ljubav prema njoj je bila neviđena. Veoma postoje neka svjedočanstva koja govore kada se ona negdje pojavi, kada je djeca vide, oni trče prema njoj, ljube joj ruke, ljube joj skute, drže je, ona ih mazi. Dakle, to su bile neke emocije koje se nisu mogle izbjeći i koje su nju učinile sretnom. Svoj vječni mir pronašla je na pravoslavnom groblju u Sarajevu. Sahranjena je nedaleko od svoje prijateljice Stake Skenderove. Na sahrani, kakvu Sarajevo nikada prije toga nije vidjelo, ispratila ju je rijeka ljudi. Koliko je značila građanima Sarajeva,
govori činjenica da uprkos njenoj želji o skromnoj sahrani, taj dan je bila opšta narodna žalost u Bosni.